Dan svima pozorna tuti, zahvaljam se na odazivu ovoj preskonferenciji gdje bi se osvrnuo na jučer izglasani državni proračun za 2009. godinu. Ono što u samom startu mogu reći, što sam i u samoj raspravi proračuna napomenuo, da kad govorimo o državnom proračunu za 2009. godinu i sudjelovanje Istre u tom proračunu, tada možemo vrlo jasno zaključiti da Istra državni proračun puni u postocima i to značajnim postocima, a kada se radi o izgradnji kapitalnih objekata u Istarskoj županiji, tada se za te namjene iz državnog proračuna izdvajaju doslovce promili. IDS, klub IDS-a je predao u redovitoj proceduri 12 amandmana. Ja sam se osobno založio kao saborski zastupnik za njih 4 i probat ću detaljnije elaborirati koji su to bili amandmani. Svjestan činjenice da nadolazi ekonomska kriza i da svi skupa trebamo štediti. Prvi amandman koji sam podnio odnosi se na sufinanciranje, znači napominjem, sufinanciranje izgradnje izgorjele osnovne škole Veli Vrh iz razloga što nam je više puta bilo rečeno kako će vlada podržati izgradnju te škole. Vi znate da je u proračunu grada Pule da su predviđena sredstva za izgradnju osnovne škole Veli Vrh, da je u odmakloj fazi projektiranje same škole i da očekujemo početkom iduće godine kompletiranje kompletne naše projektne dokumentacije zaključno sa građevinskom dozvolom. Međutim, to nije bio dovoljan argument kako bi država podržala državnim novcem izgradnju navedene škole. Možda može tješiti sama izlika državnog tajnika Janjića kako će država se uključiti nakon što se bude ishodovala sva projektna dokumentacija. Međutim, obzirom da smo danas već sredina 12. mjeseca, da je donesen državni proračun za 2009. godinu, teško je zavjerovati da će ipak država pomoći izgradnje navedene škole. To me žalosti iz razloga što naša djeca, naši učenici nisu u ravnopravnom položaju sa drugim učenicima u Republici Hrvatskoj i sigurno je da odnos države prema jednom gradu veličine grada Pule nije sigurno fair odnos. Za to sufinanciranje smo tražili 20 milijuna kuna. Još jednom napominjem, Istarska županija u svom proračunu isto tako jučer usvojen predvidjela sufinanciranje osnovne škole sa 1 milijun kuna, dok je grad Pula predvidio 33 milijuna kuna priskrbiti putem zaduživanja.